Poštovani gledatelji, dobro vam večer, lijep vam pozdrav ovdje od srca upućujemo iz porečke poslovne zone Kukci, gdje je u subotu 26. ožujka svečano otvoren 8. Mimin salon namještaja u Hrvatskoj, ujedno najveći salon namještaja u Istri, ali najmoderniji opremljen salon namještaja u Hrvatskoj. Pogledajte kako je bilo na otvaranju i prošetajte se sa nama novim Miminim salonom u Poreču Kuksima. Nakon što je salon u 9 sati svečano otvoren za uzvanike sa pozivnicama, za gospodarstvenike, na otvaranju među ostalih bili su i domaćin, porečki gradonačelnik gospodin Edi Štifanić, ali i pulski gradonačelnik Boris Miletić. Točno u 10 sati vrata Mime otvorila su se za građane Poreča i Poreštine. Velika gužva dogodila se ovdje, mnoštvo je ljudi doista pohrlilo vidjeti što je najljepšega, najnovijega i najmodernijega što se namještaja tiče u Hrvatskoj u ovoj branši. Prošetajte zajedno sa Mimom sa nama i doista doživite atmosferu otvaranja. Reći ovako, da svaki investitor je u grad dobrodošao, naročito oni koji otvaraju nova radna mjesta kao što je namještaj Mima, gdje je u stvari komponirana jedna cijela linija od proizvodnje pa sve do završnog proizvoda, do prodaje. I meni je drago da je došao baš u naš grad jer ovakav sadržaj fali u našem gradu, budući da smo turistička destinacija, ima jako puno ljudi koji imaju svoje apartmane, koji trebaju godišnje renovirati sve to skupa, a i ovi drugi koji se time ne bave. I drago mi je da je zaposlio 20 ljudi i ja namještaju Mimo želim puno poslovnog uspjeha i sreće u našem gradu. Sigurno da je meni izuzetna čast i zadovoljstvo biti danas u Poreču jer znam da je gospodin Marjanović i njegova tvrtka već davno prevazišla okvire Pule, Istre, Hrvatske, Europe. To je svjetski poduzetnik i drago mi je što je grad Poreč i Istarska županija dobila jedan kvalitetan izložbeni prostor gdje je opet većina proizvoda u proizvodnji poduzeća Mima. Prema tome mogu samo zaželjeti puno uspjeha gospodinu Marjanoviću i svakome ko danas zapošljava, ko otvara radno mjesto, čovjek se naprosto treba pokloniti i želimo puno uspjeha, toliko. U opremanje u ovu investiciju u porečkim Kuksima, gospodin Milenko Marjanović sa svojom obitelji uložio je oko 12 milijuna kuna, zaposlio 20-ak mladih domaćih ljudi koji će ovdje u Poreču raditi cijele sezone i doista ponudio jedan posve novi koncept salona namještaja. Ne samo da možete pronaći apsolutno sve za opremiti vaša domaćinstva, stanove, kuće, tu je i mnoštvo detalja do najsitnijih pojedinosti, sve odgovara bojavama, sve možete spariti, sve možete naručiti, a onda će vam to i dovesti do kućnog praga. Pogledajmo što o uspjehu, o rastu tvrtke, o filozofiji Mime kaže sam vlasnik gospodin Milenko Marjanović. Gospodine Milenko, evo nas na sam dan otvaranja u subotu 26. ovdje u Poreču. Mnoštvo ljudi je došlo pogledati što će Mima ponuditi Porečanima i čitavoj Istri, no ja bih ipak možda za početak da krenemo od samog početka vaše tvrtke, kako je sve krenulo i kako ste uspjeli u toliko godina poslovanja za razliku od mnogih drugih doći do ovako lijepog uspjeha. A cijelo vrijeme našeg poslovanja smo se vodili sa onim što želi kupac. Nismo pristajali na nijedno rješenje, nego samo na rješenje da kupac dobije ono što on želi, a nešto neko negdje prezentira na sajmu pa vi to morate prodavati. To znači da je 70% ovdje naš dizajn, preko 50% naš proizvod, ali na taj način da smo ispitivali tržište i pitali kupca što žele. Na taj način smo svake godine rasli, tako da smo 2002. godine dobili zlatnu kunu za rast 2001. na 2002. 40 puta je narasla firma. U prosjeku sada godišnje rastemo, osim ove godine kad smo narasli 11%, prošle godine smo rasli u prosjeku 15 do 30%.
Najdraža stvar su nam naši radnici, naši ljudi. Bez njih nema ništa. To je jako dobar tim koji mi gradimo, izgrađujemo, trošimo jako puno na taj tim i taj tim nam je sad vratio te rezultate. To znači da imamo odjel od 20-ak ljudi koji su dizajneri, nabavljači, komuniciraju sa inostranstvom, znaju vanjsku trgovinu, znaju sve što treba. Cijelu godinu smo gotovo svaki mjesec, svaki drugi mjesec na sajmu. Dosta je naporno voditi sve to i voditi projekte, ali smo zahvaljujući tome uspjeli. Mi smo potpuno domaća firma, ja sam vlasnik sam, jedini. Najviše mi je obitelj pružila podršku za uspjeh. Moja supruga je isto tako diplomirani ekonomist, jako sposobna osoba koja praktično 20 sati na dan to radi. Bez toga ne bi bilo ništa. Svi ljudi kod mene su zadovoljni, motivirani, vrlo rijetko mijenjamo ljude. A uspjeh firme je u stvari prilagoditi se tržištu što tržište želi. Znači, ove godine i prošle, moje kolege imaju pad 50%. Mi imamo rast 11%, ali imamo i svoju proizvodnju. Znači, imamo u Žegotima u Kastvu iznad Rijeke na 10.000 metara proizvodnje i centralno skladište. Jako automatiziran pogon, super pogon, veliki lager, tako da su naši ulazni troškovi puno manji. Mi nismo žrtve preprodavača, mi smo direktni kupci. I na taj način omogućujemo puno nižu cijenu kupcima, direktnim kupcima. Tako da, na primjer, jedan ugradbeni ormar od 3 metra košta 15.000 kuna kod konkurencije. Kod nas košta 8-9. To je velika razlika. A da ne pričamo koliko je kvalitetnije. Sav namještaj koji kod nas nalazite ne postoji u drugim trgovinama. To je više manje personalizirani namještaj. Isporuka ormara je 3 do 7 dana, isporuka kuhinje je 3 do 7 dana. Oprostite, tako da u stvari je to nešto što kupac želi, čak smo i prebrzi sa isporukom. Ali uglavnom kad kupac treba namještaj, on bi htio to danas. I to i dobije. Po povoljnoj cijeni i to je u stvari najbolji uspjeh. Najdraže mi je što smo ovdje otvorili direktnih 20, indirektnih 40 radnih mjesta gdje su ljudi našli stalni posao. Znači nije sezonski posao, stalni posao. Tako je. Međutim, u te ljude smo puno uložili. Obučavali smo ih 3 mjeseca. Za to su vrijeme primali plaću, bili osigurani, prijavljeni. To je jako puno novaca. To je na 20 ljudi mjesečno po 150.000 kuna. Ali smo sve to izdržali i evo, danas smo presretni. Ovako, nikad nisu bili posjećeni naši saloni kao danas. Velika je gužva i ja sam jako zadovoljan. Gospodine Milenko, naravno da vam čestitamo povodom ovog uspjeha otvaranja, no što biste poručili našim gledateljima, možda drugim nekim poduzetnicima koji su se zbog ove situacije danas našli u nekim teškoćama? Evo, u čemu je ta tajna formula uspjeha, da se tako izrazim? Je li to 24-satni rad, dobra organizacija? Rekli ste možda sam svoj majstor, sve u svojoj glavi, vi ne ovisite ni o kome, biti sam svoj šef. Je li to formula za uspjeh danas? Znači, mi ne ovisimo financijski o nikome, nismo prezaduženi, nismo čak skoro ni zaduženi. Najveći uspjeh je planiranje i dugoročno planiranje, znači vlastita sredstva, vlastiti plan, vlastiti dizajn, što to kupac želi, a ova kriza koja je zatekla sve nas, sad se treba dokazati, sad se vidi ko valja. U toj krizi treba pokazati ko je sposoban, sad je šansa da se ispliva, da onaj ko vrijedi se pokaže. Onaj ko je tvrd, samostalan, tvrdokoran, koji ima neke korijene, koji ima neke sposobnosti, on može uspjeti. I sad će baš uspjeti. I vidjet ćete kroz vrlo kratki period, kad prođe kriza, to će biti u stvari nositelji, najbolji nositelji gospodarstva. Možemo li evo još pozvati sve naše gledatelje, drage ljude, goste, Poreča, Istrijane, sve i preko Učke, Bože dragi, u Hrvatskoj, neka dođu, neka posjete ovaj salon. Evo, uvijek kažemo i ponavljamo, najmoderniji opremljen salon namještaja u Hrvatskoj, to je doista tako. Ovo je doista tako i obzirom na krizu ne vjerujem da će se uskoro otvarati novi saloni, pogotovo ne od domaćih ljudi, možda neki stranci da, ali ne vjerujem ni u to. Činjenica je da je ovom krizom nestalo jako puno malih salona koji su i prije bili u krizi, ova ih je kriza dotukla. Međutim, ja pozivam sve kupce da ne moraju ići preko granice, da ne moraju putovati. Ovdje će naći ono što trebaju, naći će robu odmah.
kvalitetnu robu i isporuku odmah, što je jako bitno. Ne trebaju voziti preko granice, ne treba carina, ne treba deklaracija, ne treba ništa. Dovešćemo vam tu robu doma, smontirati, opremiti, daćemo vam ideju kako dizajnirati prostor. Ovaj salon je u stvari salon ideja. Gospodine Milenko, hvala vam najljepša, puno uspjeha vam želim, zahvaljujem što ste i zaposlili ove ljude, otvorili, pokazali ovim vremenima da domaći ljudi i oni koji proizvode, ne samo koji trguju, doista mogu uspjeti lijepo raditi u Hrvatskoj. Evo, drago mi je, hvala vama. Uglavnom, proizvodnja je budućnost, naš proboj iz krize. Proizvodnja domaćih ljudi, domaće snage, malih ljudi, ne moraju biti velike firme. Upravo male firme, obiteljske firme će izvući stvari, izvući iz krize. Hvala najljepše. Kuhinja je srce svake kuće, što doista posebno vjerujem da ne treba napominjati svakoj domaćici koja se brine za svoju obitelj. Osim kuhinja, ovdje u Kukcima, u Mimi, u Poreču, doista možete pronaći sve potrebno za opremanje vaših stanova, apartmana, kućanstava, domova. A evo, oni su naročito ponosni na svoju proizvodnju, na domaću proizvodnju, na tvornicu u Kastvu, na izuzetnu kvalitetu materijala i konačnog namještaja, ali i kratke rokove isporuke. No što zapravo o novom, najmodernijem salonu namještaju hrvatskom i najvećem u Istri, ovom Miminom u Kukcima, kažu sami građani i posjetitelji. Gledajući ovako sve pojedinosti, nešto prezentativno u Hrvatskoj, nešto in. Sam Miljenko je rekao da je domaća proizvodnja, to je itekako pohvalno u odnosu na što ima puno uvoza i tako dalje, tako dalje. Evo, mi ćemo reći da vjerojatno domaći gost će biti zadovoljan. Mi smo isto jedni njihovi koji prevozimo materijal i tako dalje, znači već 15 godina s njima sarađujemo i tako. Mi mu želimo sve najbolje, puno uspjeha njima i familiji i tako. Mene možete pitati s punim pravom, naime ja sam na ovo gradilište došao prvi iz GP Krka, poslođen na gradilištu, znači ja sam ga otpočeo, gradio, evo uspješno završili, oglancali do otvorenja. Koliko vam je bilo potrebno? Pa sve skupa, recimo od prvog dolaska do današnjeg dana negdje oko 100 dana. S obzirom da je bilo loše vrijeme, kiša, svega i svačega, uspjeli smo. I zadovoljni smo, hvala Bogu. Evo, čuli ste riječi direktora Marjanovića i zadovoljan on kao investitor, mi kao izvođači, sve skupa odlično. Objekat je izvanredan, da kažem, iznad klase i vrlo brzo je napravljen. Evo, mi smo kooperanti na oblaganju i pokrivanju, evo, za 30 dana smo sve uspjeli to napraviti. Nama je dobro došlo sada jer momentalno smo prodali jedan stan, kupujemo drugi, imam masarnu gore u potkrovlju, što mi ovo paše, a paše mi puno stvari vaših. Sad ću da vidim samo za cijene i ne znam kakvi ste sa liferovanjem. To me interesuje. Pa ću morati nekoga od vas ili trgovci ili bilo sa kim da porazgovaramo. A recite, ovo konkretno vam se sviđa zbog prostora? Ovo je savršena stvar. Imate tamo unutra jedan ormar isto, sa kliznim vratima, što mi živimo u inostranstvu. 40 nešto godina, onako nešto gore ne bi moglo s te pare da se kupi. Ovdje kod nas ipak je cijena savršena. Ja vjerujem da će puno stranaca ili naših ljudi koji žive vani da ne nose namještaj iz Njemačke, već da ga doći ovdje da kupi kod vas. Jer ovo je stvarno savršeno. Super, jako lijepo je, stvarno. Baš je lijepo izloženo i za ove mlade generacije koji imaju kuće ili nove stanove, to je super, super, stvarno. Baš je lijepo, nema šta reći, je baš lijepo izloženo. Recite ovako, kad vidite, evo tu smo vas uhvatili baš u kuhinji, vam dođe volja možda za nekom promjenom ili evo? Znate šta, dođe, ali treba ima novu kuću, ja imam uske prostorije i to bi bilo i teže i znate kako je na selu od prije kuće jedan puta, di su nove kuće, sigurno da bi spalo puno bolje i da je lijepo to, stvarno, ako se ima nov prostor, zašto ne tako nešto ima? Samo ako se može. Ti su stare kuće, morate gledati šta prilazi i kako imate prostor, ali to je stvarno baš prva liga, nema šta reći.
Sve treba kušati, da se razumemo. Počev od nezaobilazne istarske manese koju smo danas poslužili u fenomenalnim šalicama, isto tako kreacija od Moldovara, znači u Ili šalicama. Onda imamo opet nezaobilazne pršut sa dinjom, uvijek smo ostali u Istri, fritaju sa mladim lukom, mi smo radili sa šparugama, još malo tvrde, nisu baš najbolje. Sada za raditi to imamo palentu sa tartufatom i onda imamo pjenicu od sira, od istarskog ovčjeg sira sa tartufima opet. Imamo mariniranog lososa u visku sa finim travama i onda imamo rolicu od puretine na ječmenoj kaši, pa imamo punjene marinirane sardone, punjeni su sa punjenim maslinama, znači sve ostalo smo ovdje blizu Istre, u Istri i tako dalje, slatkoga. Tu smo malo stupili, morali smo se malo prilagoditi situaciji, pa smo napravili jednu finu panakotu i fini tiramisu i griz sa lavandom, sa mirisom lavande. Poštovani gledatelji, tako vam je to bilo u subotu 26. na otvaranju nove Mime ovdje u Porečkoj poslovnoj zoni Kuksi. Prije nego vas pozdravimo, daćemo vam jedan doista dobar i kvalitetan savjet. Naime, kada budete dolazili ovdje birati novi namještaj, novu sidnicu, ukras za vaše domove, uzmite si doista vremena. 2500 četvornih metara prostora na 2 etaže doista treba obići. Treba porazgovarati s prodavačima, treba zapisati bilješke, puno toga za vidjeti, za iskombinirati. Dakle, kada planirate doći, neka to bude na nekoliko sati. Lijep vam pozdrav, dođite što prije, u Mimu ste uvijek dobrodošli. Oči